U osnovnoj školi Mokošica, koja broji više od 700 učenika, u tijeku su završne pripreme jer već u ponedjeljak stižu učenici. Situacija s brojem oboljelih na našem području ne ulijeva povjerenje, no škole će, kako nas uvjerava ravnateljica, sasvim sigurno učiniti sve kako bi djeca bila na sigurnome. Svjesni smo da će biti i bolesne djece, kao što smo i bilo problema i kad je gripa, svjesni smo da će biti covida, izolacije i postupamo. Evo. I činimo zapravo sve što možemo i ako pogriješimo, sve radimo u dobroj namjeri za našu djecu. Prilikom ulaska u školu obvezna je dezinfekcija ruku, a temperaturu će svim mališanima kod kuće mjeriti roditelji. Za sad je troje učenika javilo kako neće moći doći u školu zbog samoizolacije, a ravnateljica očekuje kako će broj u nadolazećim tjednima biti i veći. I ove godine veliki broj prvašića u školi u Mokošici, a zbog epidemioloških mjera nije moguće održati priredbu. Bez obzira na to, njihov će dan ipak biti donekle svečan. Imamo 4 prva razda plus područna škola na Osojniku. Prilikom ulaska u škole ne osjete da svoju školu dožive i ono da se reče da ove mjere budu nevidljive, neprimjetne, na način da ćemo u dvorani koja je dosta velika, 2700 kvadrata, 3 tribine, polivalentna je, da ne ovisimo i o vanjskim uvjetima, prihvatit ćemo 2 razreda, učenici će doći sa jednim roditeljem. Nakon tog nekakvog pozdravnog govora, oni sa svojim učiteljicama i roditeljima idu u razred gdje će ih dočekati udžbenici. Jedan kratki roditeljski sastanak od 15 minuta da pokušamo, obzirom da su nam tu i roditelji, izbjeći eventualnu zarazu. Učenici od 2. do 8. razreda prvi će dan imati skraćenu nastavu, a najvažnije je da preuzmu knjige i radne materijale, a razrednici će im objasniti nova pravila ponašanja. Mi imamo sreću da radimo, sad imamo sreću da smo radili, radimo u 2 smjene, tako da se nama ništa puno ne mijena. Jedino što smo osigurali da učenici od 5. do 8. razreda koji su šetali, sad stoje u svojim učionicama, učitelji im dolaze. Male odmore smo vrlo jednostavno riješili. Osigurali smo posebne WC-eve za razrede i možda onaj veliki odmor je problematičan zbog velikog broja učenika, ali nekako smo im našli posebna mjesta gdje će biti pojesti marendu sa svojim prijateljima. Jedna od nejasnoća i problema s novim epidemiološkim mjerama bila je organizacija produženog boravka i izbornih predmeta, jer se učenici iz različitih razrednih odjeljenja ne bi smjela miješati. Izborna nastava održavat će se naizmjenično, online i uživo, a osoblje, to jest učiteljice za produženi boravak, osigurane su sredstvima iz gradskog proračuna. Ugovor s njima potpisan je na određeno vrijeme, a u osnovnoj školi Mokošica riječ je o 4 takve osobe. U vrtićima nešto drugačija situacija, djeca su puno mlađa, stoga je teže pratiti sve propisane mjere, kaže privremena ravnateljica dječjeg vrtića Pčelica. Jer je teško održavati socijalni kontakt, odnosno kontakt kod odgajatelja i djeteta, ali smo maksimalno ispoštovali sve druge stavke tih preporuka. Znači, svi manji objekti se zaključavaju, djeca se preuzimaju na ulazu u vrtiće, znači roditelji ne ulaze u odgojne skupine, osim u centralnom vrtiću gdje roditelj ulazi do vrata od garderobe. A roditelji čija djeca prvi put kreću u vrtić smiju boraviti u odgojnoj skupini oko 15 minuta uz potpunu zaštitu, dezinfekciju obuće, ruku i zaštitnu masku na licu. Brkić kaže upute Ministarstva za dječje vrtiće došle su prekasno. Najteža nam je možda stavka djece sa poteškoćama u razvoju, gdje je taj nekakav najbliži kontakt sa asistentom, odnosno pomagačem djetetu koji ima poteškoće u razvoju, gdje je taj poprilično blizak odnos i stvarno je tu ta zaštitna maska u principu ništa ne znači, ali eto. Najvažniji su roditelji, ističu obje ravnateljice, jer na njima je odgovornost da ni u kojem slučaju ne šalju djecu bolesno u vrtić ili školu.